Pa evo, moram čestitati prije svega ovim divnim navijačima koji su danas ovdje našli i stvarno su bili, po meni, više sam i čuo neko ovih 90 više Engleza i oni su bili stvarno naš, ono što se kaže, vjetar u leđa i nosili su nas i 90 minuta i mi igrači smo, ja mislim, svi do jednog izginuli na terenu, igrali smo kao da je nama biti ili ne biti i pokazali smo zapravo tim Englezima, najviše mogu se izraziti bahatim Englezima koji su nekim novinama i krive grbove stavljali nam od našeg saveza, pa onda od zatvaranja naših službenika također su se bahato ponašali i baš mi je drago što smo i sad pokazali zapravo ko je Hrvatska, ko je ta mala zemlja i stvarno sam presretan i vjerujem da svi Hrvati koji su gledali, a i cijeli svijet, mislim da će nas zapamtiti i imamo se pravo nadati pravo rezultatu na Europskom prvenstvu. Izveli su naši to brzo, evo Čorluke naprijed, ispred njega Gonul, Čorluka, krasan prolazak, Čorluke, oštra lopta u sredinu, 1:0! 1:0, Ivica Olić, druga minuta! Pa početak iznova, je li to bilo moguće očekivati? Pa taj Čorluka kojeg smo toliko čekali, zrak! Fantastična reakcija, još jednom Olić i bravo Oliću! Fantastična reakcija, još jednom 54. minuta, stao je u jednom djeliću sekunde samo Lichtensteiner, vjerujući da će penalno zaustaviti loptu, ali za Olića nikad nema izgubljene lopte i evo ga još jednom je. Olić je uspio zabiti, stajali su kao nijemi tamo Švicarci i prekidam je donio brzo izjednačenje. Ivica Olić, njegov 17. pogodak u 90. nastupu. Oštra lopta u 5 metara i da! Olić 2:0! Zaspala je Srbija! Ola je kometak uletio i zabio za 2:0! 37. minuta, Mačukić i Ola, ma šta su sad reći ako su zabili i otvorili Srbiju s jednim golom? Ivica Olić, Ola, slavonska i hrvatska Lola, doneo nas je do drugoga gola. Četvrta minuta, stao je u jednom djeliću sekunde samo Lichtensteiner, vjerujući da će penalno zaustaviti tu loptu, ali za Olića nikad nema izgubljene lopte i evo ga još jedan.